Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobrodošli u Vijesti 01 portala u kojima jednom tjedno možete pogledati najvažnije događaje u Zagrebačkoj županiji. Ovaj tjedan obilne snježne padaline stavile su zimsku službu Zagrebačke županije u puni pogon, no i županijske uprave za ceste poručuju da su sve županijske i lokalne ceste prohodne. Na snazi je 3. stupanj pripravnosti, angažirano je svih 28 ekipa, a osigurane su i dovoljne zalihe soli i sipine za cijelu sezonu. Obilne snježne padaline koje su tijekom protekla 2 dana zahvatile područje Zagrebačke županije stavile su zimsku službu u puni pogon, a prema informacijama iz Županijske uprave za ceste, sve ceste koje su u njihovoj nadležnosti su prohodne. Na snazi je 3. stupanj pripravnosti, a u pogonu je svih 28 ekipa zimske službe koje kontinuirano provode čišćenje i posipavanje kolnika. Svih 7 mjesta pripravnosti raspolažu dovoljnim zalihama soli i sipine, rekao je Darko Bistrički, voditelj Odjela za održavanje i zaštitu županijskih i lokalnih cesta u Županijskoj upravi za ceste Zagrebačke županije. Za potrebe provođenja programa radova održavanja županijskih i lokalnih cesta na području županije u zimskom razdoblju 2025-2026 osigurano je 5000 tona soli i 5000 metara kubnih sipine, za što je osigurano 2,6 milijuna eura. Gradonačelnik Svete Nedelje najavio je niz kapitalnih projekata za 2026. godinu, među kojima su obnova dvorca, razvoj kulturnih sadržaja, izgradnja sportskog kampa uz Rimčev kampus te nove sportske dvorane. Dio investicija planira se financirati i putem modela građanskih obveznica. Gradonačelnik Svete Nedelje Dario Zurovec najavio je niz kapitalnih projekata koji bi trebali obilježiti 2026. godinu, od obnove dvorca i razvoja kulturnih sadržaja preko izgradnje sportskog kampa u blizini Rimčeva kampusa do novih sportskih dvorana i modela financiranja putem građanskih obveznica. U ovu godinu ulazimo sa proračunom otprilike 54 milijuna eura i sa ogromnim suficitom od 15 milijuna eura, a ono što će obilježiti je završetak izgradnje, točnije rekonstrukcije samoga dvorca Edvedi, koji nam je kulturni i turistički biser samog grada Svete Nedelje, ali rekao bih i cijele Hrvatske. I ono što će isto obilježiti je početak izgradnje nove sportske dvorane u suradnji naravno sa županijom i sukladno sporazumu kod osnovne škole u Strmcu i naravno izgradnja novog sportskog kampa koji će biti određeni iskorak za sportsku infrastrukturu u cijeloj Hrvatskoj. Naglasio bih kako osim naravno tog ulaganja u kulturu i kulturnu infrastrukturu poput dvorca, malo dalje ćemo ulagati u sportsku infrastrukturu vezano za taj sami kamp. Mislim da je to definitivno u interesu grada, tim više što će onda djeca imati puno bolju priliku i puno bolje uvjete za treninge nego što realno imaju sada, kada je praktički jedan jako veliki broj klubova. Mi smo na 20.000 stanovnika, imamo 6 klubova i dobar dio njih više niti nema djece, malo i tu i pao interes, bez obzira što je to najpopularniji sport u gradu Sveta Nedelja, i mislim da na taj način ćemo napraviti određeni iskorak u odnosu na mnoge druge sredine i gradove u cijeloj Republici Hrvatskoj. Zagrebačka županija i u 2025. godini bilježi oko 4% više dolazaka turista uz stabilan broj noćenja. Posebno raste domaća potražnja, a županija se sve snažnije profilira kao cjelogodišnja destinacija s naglaskom na kvalitetu, ravnotežu i održivi razvoj. Prema podacima sustava e-Visitor Zagrebačka županija i u protekloj godini bilježi pozitivan trend u turističkom prometu s oko 4% više dolazaka u odnosu na godinu ranije, dok je broj noćenja zadržan na razini prethodne godine. Ostvareni turistički rezultati potvrđuju kako se Zagrebačka županija sve snažnije profilira kao cjelogodišnja destinacija s jasno definiranom orijentacijom prema kvaliteti boravka, prostornoj ravnoteži i odgovornom upravljanju resursima. Posebno ohrabruje nastavak rasta domaće potražnje koja bilježi povećanje od 7% u dolascima i 7% u noćenjima u odnosu na prethodnu godinu, čime domaći gosti dodatno učvršćuju cjelogodišnji karakter destinacije. Najveći udio u ukupnim noćenjima ostvaruje Velika Gorica s približno 35% svih noćenja, čemu značajno doprinosi činjenica da se na njezinu području nalazi međunarodna zračna luka. Slijede Jastrebarsko s približno 21% noćenja, te Samobor s oko 11%, koji se snažno razvijaju kroz enogastronomiju, izletnički i vikend turizam.
Sveta Nedelja sudjeluje s oko 17% noćenja, ponajprije kroz sportski i aktivni turizam, dok Ivanić-Grad ostvaruje oko 5% noćenja, zahvaljujući specijalnoj bolnici, naftalani razvoju zdravstvenog turizma. Ovi rezultati potvrđuju da Zagrebačka županija ima snažan i dugoročno održiv potencijal razvoja. Kao destinacija ne gradimo masovnost, već kvalitetu, ravnotežu i autentičnost. Naše prirodne vrijednosti, očuvani krajolici, lokalne manifestacije i snažan zdravstveni turizam daju dodatnu vrijednost destinaciji i osiguravaju njezinu cjelogodišnju relevantnost, kazala je Ivana Alilović, direktorica Turističke zajednice županije. Grad Samobor i ove godine osigurao besplatne pripreme za državnu maturu. U program se prijavilo čak 190 maturanata, znatno više nego lani, a nastava kreće 10. siječnja i odvijat će se subotama u samoborskim srednjim školama. Grad Samobor i ove školske godine osigurao je besplatne pripreme za državnu maturu za svoje maturante, pružajući im dodatnu i kvalitetnu podršku uoči ispita. Program se provodi u suradnji s Pučkim otvorenim učilištem Samobor i samoborskim srednjim školama, a interes učenika nastavlja rasti. U školskoj godini 2025-26 prijavilo se 190 maturanata, znatno više nego prošle godine. Pripreme obuhvaćaju hrvatski jezik, matematiku na A i B razini, engleski jezik na A i B razini te fiziku kroz ukupno 20 nastavnih programa. Nastava počinje 10. siječnja 2026. godine, održava se subotama u prostorima srednjih škola u Samoboru, a svaki predmet uključuje 45 sati rada pod vodstvom 12 iskusnih nastavnika. Program potvrđuje trajnu predanost grada obrazovanju i jednakim šansama za sve učenike. Patronažna služba Velike Gorice tijekom siječnja organizira trudnički tečaj i grupu za potporu dojenju. Programi su namijenjeni trudnicama, majkama i bebama, a cilj im je pružiti stručnu podršku i siguran prostor za razmjenu iskustava. Patronažna služba Velika Gorica u siječnju organizira edukativne i savjetodavne aktivnosti za trudnice i majke s bebama s ciljem pružanja podrške u osjetljivom razdoblju trudnoće i ranog roditeljstva. Trudnički tečaj održat će se 8. siječnja u dvorani za sastanke Doma zdravlja, a vodit će ga patronažne sestre. Sudionicama će biti dostupni praktični savjeti i stručna podrška vezana uz trudnoću uz mogućnost postavljanja pitanja i razmjene iskustava. Nekoliko dana kasnije, 13. siječnja, održat će se i grupa za potporu dojenju. Susret će voditi patronažna sestra i IBCLC savjetnica za dojenje Marica Čaržić. Grupa je namijenjena majkama i njihovim bebama te osmišljena kao prostor za savjetovanje, podršku i dijeljenje iskustava vezanih uz dojenje. Iz patronažne službe poručuju kako su oba susreta otvorena za sve zainteresirane mame, ali i one koje će to tek postati. Po prvi put u Dugom Selu organizirano je zajedničko zimovanje djece sa školom alpskog skijanja. U programu u talijanskoj Sapadi sudjelovalo je 67 djece, a organizatori poručuju da žele da ovaj projekt postane trajna praksa. Po prvi put u Dugom Selu organizirano je zajedničko zimovanje djece sa školom alpskog skijanja, čime je napravljen važan iskorak u razvoju sportskih i rekreativnih sadržaja za djecu i mlade. U programu je sudjelovalo ukupno 67 djece, većinom učenika viših razreda osnovne škole, što potvrđuje veliki interes roditelja i učenika. Zimovanje je održano od 2. do 6. siječnja u talijanskom zimovalištu Sapada, koje nudi odlične uvjete za učenje i usavršavanje skijanja. Djeca su bila raspoređena u 7 grupa prema dobi i predznanju, a rad se odvijao u stručno vodstvo učitelja skijanja. Osim boravka na stazi, program je uključivao sportske aktivnosti, bazen i večernja druženja, čime je zimovanje postalo cjelovito odgojno-obrazovno iskustvo. Organizatori poručuju kako je cilj da ovaj program postane tradicija i poticaj za aktivno i zdravo odrastanje djece i mladih. Vatrogasna zajednica Ivanić-Grada godinu je zaključila malom školom vatrogastva. Trodnevni program pohađalo je 25 djece koja su se kroz igru i radionice upoznale s vatrogasnim pozivom i osnovama protupožarne preventive. Vatrogasna zajednica Ivanić-Grada završila je godinu u najboljem mogućem društvu, onom dječjem. Organizirala je još jednu malu školu vatrogastva.
Trodnevnu edukativno-zabavnu radionicu pohađalo je 25 djece sa šireg područja Ivanić-grada, Kloštra Ivanića i Križa. Ivanić gradski vatrogasci pripremili su niz zanimljivih aktivnosti kroz koje su se mali polaznici upoznali s vatrogasnim pozivom, sustavom vatrogastva te osnovama protupožarne preventive. Posebno zanimanje kod djece izazvali su gostujući predavači, pripadnici K9 timova vatrogasne zajednice Zagrebačke županije i Sisačko-moslavačke. U vatrogasnom domu u Rugvici održane su sportske zimske igre za članove DVD-a i prijateljske udruge. Natjecalo se u nekoliko disciplina, a druženje je završilo u sportskom i prijateljskom ozračju. U vatrogasnom domu u Rugvici vodstvo DVD-a organiziralo je sportske zimske igre za svoje članice i članove, ali i za prijateljske udruge koje godinama sudjeluju u organizaciji vatrogasnog kupa povodom Dana općine. Natjecanja su se odvijala u parovima u pikadu, stolnom nogometu i stolnom tenisu, dok je večer zaključena turnirom u belotu. Upravo je domaća ekipa odnijela pobjedu u belotu, dok su članice DVD-a Oborovo posebno istaknule u pikadu, gdje im je prvo mjesto izmaknulo za nijansu. U stolnom tenisu nezaustavljiv je bio vatrogasac Kristijan Palešić, dok je stolni nogomet pripao onima koji, osim vatrogastva, redovito igraju i nogomet. Na druženju se okupilo 50 uzvanika, a zapovjednik Mario Popović i predsjednik Marko Petek zahvalili su svim sudionicima na izvrsnoj organizaciji i odličnoj atmosferi. Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić objavilo je raspored akcija darivanja krvi za 2026. godinu. Prva akcija održat će se 13. siječnja u Zaprešićkoj vršilnici, a prošle godine u Zaprešiću je prikupljeno više od 1600 doza krvi. Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić objavilo je godišnji plan akcija darivanja krvi za ovu godinu. Tijekom godine akcije će se održavati na više lokacija na području Zaprešića, Bistre, Savskog Marofa i kraj Donjeg. U Zaprešiću se darivanje krvi nastavlja na već poznatoj lokaciji u Vršilnici, a izuzetak su pojedini datumi kada će se krv darivati u športsko-rekreacijskom centru na Inkerovom stadionu. Prva akcija darivanja krvi održat će se u utorak 13. siječnja u Zaprešićkoj vršilnici od 11:30 do 18:30 s pauzom od 14:30 do 15:15 minuta. Inače, u protekloj godini u Zaprešiću su održane 22 akcije dobrovoljnog darivanja krvi, u koje se uključilo 1880 darivatelja, od čega je odbijeno 257, a 93 darivatelja su bila nova. Prikupljeno je 1683 doza krvi. Od 12. do 15. siječnja na području Ivanić-grada, Kloštra Ivanića i Križa organizira se prikupljanje božićnih drvaca. Drvca će se koristiti za ishranu životinja, čime se izbjegava njihovo odlaganje na odlagališta otpada. Iz općine Križ javljaju kako će se u razdoblju od 12. do 15. siječnja vršiti prikup i odvoz božićnih drvaca prema sljedećem rasporedu. Kloštar Ivanić 12. siječnja, Ivanić-grad 13. i 14. siječnja te općina Križ 15. siječnja. Korisnici božićna drvca trebaju odložiti pokraj svojih spremnika za miješani komunalni otpad, zelenih kanti ili kontejnera, odnosno na mjestima predviđenim prilikom primopredaje miješanom komunalnog otpada. Prikupljena drvca bit će odvezena na farmu Ciganović gdje će se koristiti u ishrani magaraca, a ujedno će se izbjeći odlaganje na odlagalištu komunalnog otpada Tarno. Početak godine u Velikoj Gorici donosi tradicionalnu izložbu malih životinja. Ovogodišnje izdanje obilježava 20 godina rada društva organizatora uz više od 800 izloženih primjeraka. Početak godine u Velikoj Gorici je već tradicionalno rezerviran za izložbu malih životinja. Gospodin Pavišić, malo nam pobliže predstavite ovogodišnju izložbu. Pa evo, kao prvo ove godine jubileja, znači Društvo za uzgoj i zaštitu malih životinja Velika Gorica 2005. slavila je 1.10. 20 godina od osnutka udruge. A ovo je sad 19. županijska izložba po redu i 31. državna izložba malih životinja u organizaciji naše udruge. Na izložbi imamo 820 eksponata, od toga 600 golubova, 100 kunića i oko 150 peradi. Od znači 64 izlagatelja, što iz područja Zagrebačke županije, ali i gosti prijatelji iz drugih dijelova. Izložba je otvorena do nedjelje.
u kojim terminima vas mogu posjetiti roditelji sa djecom, jer znamo da ova izložba privlači upravo najmlađe. Pa evo, znači izložba je danas otvorena od 16 sati do 20, subotu od 8 ujutro do 20 na večer i u nedjelju zadnjeg dana, znači od 8 ujutro do 12 sati, naglašavam do 12 sati jer nažalost ljudi kasnije poslije ručka dolaze, a životinje su ovdje 4 dana iscrpljene, tako da moraju ići svojim kućama i uzgajatelji životinje. Pa evo, tako da pozivam da se nedjelju i najveća posjeta, znači nedjelju dolaze uzgajatelji sa viškom svojih životinja pa se mogu i kupiti životinje. Što biste vi izdvojili kao ono što je vrijedno pogledati? A čujte, ljepota je u oku promatrača. Svako od nas se može, znači, sebi izabrati neku vrstu životinje. Tako da teško je to reći, širok je spektar i boja i znači, vrsta životinja i pasmina i goluba, peradi, kunića, znači za svakog po nešto ima. A mi ovdje znači preferiramo na prvo mjesto našu turopoljsku patuljastu kokoš, popularni jureke i katice, posavsku kukmastu kokoš koji je naša susjedna udruga koja je proizašla iz naše udruge, standardizirala Ministarstvo poljoprivrede, priznalo, znači to je 4. službena izborna pasmina peradi, prekrasna kokica, znači koja izaziva veliku pažnju u Europi jer je specifična po toj kukmi na glavi. Širok spektar hrvatskih izbornih pasmina golubova, tu su sisački prevrtači, zagrebački koji se najviše uzgajaju na našem području. Ima kunića koji su od onih velikih do 90 kg do onih skroz malih patuljastih. Peradi ima patuljaste, znači ima za svakog nešto. Imamo na kraju samo se malo osvrnuti, nedavno ste proslavili i mali jubilej, 20 godina vaše udruge. Tako je, 1.10.2005. je udruga osnovana na inicijativu nas nekolicine, onda entuzijasta, s obzirom da je Turopolje veliki bazen po broju uzgajatelja, najveće, najgušće naseljeno, znači područje sa uzgajateljima u Republici Hrvatskoj. I osjetili smo potrebu, znači, da se organiziramo kroz jednu udrugu i da radimo ovakve prekrasne izložbe, da educiramo građanstvo u važnosti uzgoja malih životinja, nada se hrvatskih izvornih pasmina i evo, to je ona glavna baza, bazni rad naše udruge na promociji i promidžbi uzgoja malih životinja. Nakon 4 desetljeća igranja Mladen Zlodi Zločo osvojio je kutiju šibica, najpoznatiji malonogometni turnir u Hrvatskoj. Finale je odlučeno jednim pogodkom, a pobjeda je izazvala brojne reakcije iz zemlje i inozemstva. Nakon gotovo 40 godina malog nogometa, Mladen Zlodi Zločo dočekao je trenutak koji se ne osvaja slučajno. Kutija šibica, najpoznatiji i najzahtjevniji malonogometni turnir, napokon je završila u njegovim rukama. Finale je bilo tvrdo i odlučeno jednim golom, a odmah nakon pobjede krenule su poruke i pozivi iz cijele Hrvatske i inozemstva. Sleže se polako, ali još uvijek dolaze poruke iz cijele Hrvatske, iz juga dole, iz Njemačke od prijatelja, Švicarske. Ne znam kaj da ti velim, nisam svima ni mogao odgovoriti na poruku, možda bi ovim putem sve pozdravili da se ne bi neko naljutilo ako nije dobilo odgovor na poruku, ali drago mi je da je cijela Hrvatska prepoznala koliko mi je bilo drago da osvojim taj turnir. Ova pobjeda nije došla preko noći. Zločina malonogometna priča počela je još 1987. godine s ekipom koja se gradila na prijateljstvu i povjerenju. Godinama su se nizali turniri, pobjede i porazi, a mali nogomet ostao je dio svakodnevice. Pa 1987. smo se sastali ja, Damir Katovčić i FIFA i složili smo tu momčad. Tu je još bil, ne bi volio da nekoga zaboravim, ali tu je bil Belan, tu je bil Prle Domjančić, tu je bil pokojni Franjo Šeperić, tu je bil Bota na golu, tu je bil tih godina da ne Krička kad je otišao poslije toga na drugu stranu, Roman Rodić, FIFA Dragović. Mi smo imali strašnu momčad. Mi smo imali s tim da nam je uvijek trebalo da bi negdje nešto osvojili bar 2 igrača sa strane. Znači, ili smo uzeli pokojnog Boko Štefkovića iz Samobora, ili smo uzeli Vidička, Bička iz Zagreba, poslije kasnije Grdovića i mog najvećeg prijatelja pokojnog Matu Čuljka, pa smo uzeli iz Velike Gorice Cvetka Marušića,
pa smo uzeli iz Bjelovara Bundovića jer je FIFA još te godine rada dole u Bjelovaru imao dućan. Tako da smo mi u vikendu igrali po 2-3 turnira, razumijete. A od 2000-te, poslije toga smo mi ušli u prvu ligu, malo nogometno, uz gospodina, opet pokojnog, daj mu Bog laku dušu, Nene Bohačeka. Ušli smo u prvu ligu i nakon 2 godine nismo imali, nije baš grad imao sluha da financira i odustali smo, nismo ispali, nek smo odustali. I onda smo igrali za Neno, podgraditelj Bohaček, u međuvremenu igrali smo za Pilano Krašić, a početki su bili Kafe Bar Eli. I upravo zato ova pobjeda ima posebnu težinu. Ne zbog pehara, nego zbog ljudi, vremena i puta koji je do nje vodio. Ne mogu ti reći koliko je meni poruka stiglo na mobitel. Odmah još dok smo slačioni bili, kad smo došli dole u Jelkovec, već ih je bilo oko 160 na WhatsAppu i 40 i nešto poziva neodgovorenih. Onda mi je još poslije pokazalo dole jedan igrač ili nešto na Instagramu, ja to ne koristim, ni Facebook, nemam to, onda mi je pokazao te komentare, tako da su mi opet u jednom momentu i suze potekle. Bio je to pregled ovog tjedna. Naše sljedeće tjedne vijesti pogledajte u petak 16. siječnja od 19 sati. Do tada čitajte 01 portal i pratite nas na našim društvenim mrežama.